Dobrodošli u 117. epizodu Žiška podcasta. Moje ime je Goran Jankuloski i danas smo pripremili za vas analizu celebrity direktora, odnosno celebrity CEOs. Naime, možda ste primetili da se današnji tračevi ne vrte samo oko pevača i glumaca. Najveći razvod prošle godine je bio razvod između Billa i Melinde Gates. Najveći celebrity couple je bio Elon Musk i Grimes. A najnovopečeni astronauti su Jeff Bezos i Richard Branson. Dakle, sve neki direktori. Pa, šta to znači u stvari? Da li je ovo sada nova realnost? Da li se očekuje od jednog direktora da bude celebrity? I kako su uopšte došli do svega ovoga? Pričam danas sa Anjom Škrbom, koja postaje naš redovni celebrity korespondent, a ujedno osoba sa kojom najviše volim da šerujem shit that Elon does. Vi slušate Žiško podcast. Ali pre toga, Škrba, hajde da pričamo da pokušamo kao samo da definišemo jasno o čemu pričamo. Znači, pričamo o ljudima koji su... Ne, hajde da definišemo o čemu ne pričamo. Hajde, to je bolje. Hajde malo da okrenemo, da. Znači, nećemo da pričamo o celebrity entrepreneurs, je li tako? Zato što smo već snimili taj podcast. Tako je, znači ako vas zanima o biznisu Beyoncé, Rihanne i ne znam koga se nisu spomenuli. Ryana Reynoldsa jedno 20.000 puta. Da, znači gledajte taj podcast. Nećemo da pričamo o onim likovima koji vas vjerovatno progone na svim socijalnim mrežama, svojim oglasima gde kupujete masterclass po posebnoj ceni od ne znam ja koliko, da naučiš how to become a billionaire like myself. Znači, ti internet šibicari, kao što bi rekao Mario Vrećo, nećemo ni o njima da pričamo. Ali pričat ćemo o ljudima koji su osnovali svoje biznise i zbog uspeha tih biznisa su stvari postali poznati. Pričamo o ljudima kao što su Bill Gates, Elon Musk, Jeff Bezos, Richard Branson, Jack Dorsey, Jack Ma. Ali i nekim lokalnim primjerima koje smo čuli za malo kasnije. Dopašavam se, sigurno sam. I to je ipak kao, vidimo neku razliku između pristupa koji imaju ovi ljudi i neko kao što recimo Mark Zuckerberg, kao što je Steve Jobs bio dok je bio živ, kao to su Larry Page i Sergey Brin koji su osnivači Google-a. To su ljudi koji su ipak povučeni i ne guraju se u taj celebrity svijet. Znači, postoje ipak kao neka razlika u pristupu. I još jedna stvar koju smo u stvari zakačili, to je fun fact kad smo istraživali u stvari ovo, a to je da smo našli u stvari jako malo žena koje u stvari upadaju u ovu kategoriju celebrity direktora. Najviše ih ima da su kao u prošloj kategoriji koju su u prošlom podcastu uhvatili, to je celebrity entrepreneurs. Ima dosta onih koji su na poziciji direktora kao zaposlene, ali ne da spadaju pod ovu baš našu kategoriju. Da, to bi bila ova, kako se zove, što je bila šef Yahoo-a, prešla iz Google-a, Melissa Mayer. Melissa, ona je sad COO Facebooka. Tako nešto. Da. Ali imamo neke primere, recimo Sheryl Sandberg, koja je pisala onu knjigu Lean In. Brené Brown je nešto između influencera i biznis lidera, biznis coacha, možda. Padla mi na pamet Christine Lagarde, koja je šefica MMF-a bila dugo vremena, mislim i dalje jeste. Dobro. Arianna Huffington možda? Da, Huffington Post. Ima još neki drugi startup koji ne mogu sada se setiti. Ali uglavnom, ono što sam, kada smo završili to istraživanje, onda sam shvatio da neke stvari o kojima ćemo pričati su možda u stvari posledica mačizma, a ne toliko obavezno uloge CEO. I to mislim da je pogotovo istraženo kada budemo prešli na Srbiju. It's a business world, kao. Ali hajde prvo onda, jel smo uvatili neki novi fenomen ili je ovo oduvek postojalo? To je oduvek postojalo. Mislim, ako hoćeš samo bitno da naglasim na kom nivou je u stvari to postojalo. Ok, znači, koga imamo od tih prvih likova koje bismo mogli sad spomenemo? Šta imamo? Da, nekog. Henry Ford. Dobro. Koji je imao svoje čuvene izjave vezane, možeš da imaš bilo koji auto dokle god je crn. Reče čovek koji vozi Ford. Dobro. Mali crveni Ford. Ok, evo recimo njega kao primer, mislim kao taj period u kom je on postojao generalno, nisu to toliko tada ti mass mediji bili big deal kao što su sada. Drugačije je to bilo. Znaš kao, odeš na neku predstavu, odeš na neki javni događaj, samo novine napišu izveštaj o tome, izađeš New York Times page 6 i to je to. Ali danas je skroz druga priča zapravo. Danas ti imaš mnogo više kanala i mnogo više kontenta bukvalno koji se pravi o tome i prosto postoji neki pattern koji bi ja rekla sada, definitivno. Sjećaš se da postoje oni, zovu ih nekada i robber barons, kao, to su Rockefelleri, na primjer, kao svi ti. Da, definitivno ti ljudi jesu bili poznati, ali ono što mislim da je krucijalna razlika je da se niko od njih nije zaista nametao u popularnu kulturu. I recimo ja se veoma dobro sećam da, na primjer, ovo što ja sad citiram Henry Forda, da je, ono, to je pre 10 godina bilo nišno znanje, kao ako te zanima management, a danas mislim da je kao daleko više deo popularne kulture. Između ostalog, jedan od primjera koji nam je pao na pamet, koji je kao istorijski primjer, je Donald Trump, koji je uspeo da od nekoga koji je bio fringe celebrity, fringe business čovek, je postao predsednik Amerike, što je kao ne može biti prisutnije u popularnoj kulturi. Mislim, jedan od najomraženijih predsednika Amerike, ali da, kao, postoje to. Ali meni je on u stvari najbolji primjer koliko je nekada bilo teško postati celebrity CEO. Ne znam da li se sećaš da postoji snimak Trumpa kako glumi sopstvenog publicistu i onda on priča kao da radi za Trumpa. Je to bilo dok je snimao The Apprentice? Tu negde u tom periodu. Ali poenta je u tome kada, pošto sam čitao i njegovu biografiju, a i kao gledao par dokumentaraca, kada ti uđeš u analizu toga koliko se on čovek cimao da, recimo, trač kolumne pišu o njemu. Znači, on je zvao novinare, predstavljao se kao sopstveni publicista i onda lagao ko je njegova novi dejt, kao s kim sad izlazi. I onda kao, Trump je jako privatan, ja ne bih smeo da vam kažem tačno sa kim je bio, ali mogu bi da kažem da je to, na primjer, jedna super zvezda koja je sada trenutno izdala novi album. Ti cimanje tu primećuješ najviše, ja primećujem kao, wow, koliko je to super... Jako je rano skapirao koliko to moći ima i treba da gura na tu stranu. Pa, mislim da nije on obavezno kao bio mastermind, već je radio ono što je njemu kao padalo na pamet, ali se nekako ostatak sveta oko njega se oblikovao tako da mu je sve išlo na ruku. A recimo, trenutak kad on dođe u kad je sam u kući, znaš da ima cameo u samom kući. Da, cameo su jako inače popularni kad su u pitanju Sion, da. I onda kad se on pojavi u samom kući, ja mislim da je on to radio kao čisto zato što ono, zbog svog celebrity statusa. Pa imaš ga i u Seksi gradu isto tako, kad se pravi. Mislim da je druga sezona ili prva, ako nisam u pravu ispravite me, da, pojavlja se kao on isto, kao upoznaje se sa ljudima i upoznaje ih sa, ne znam, krem de la kremom New Yorka. E sad, danas su ipak stvari malo drugačije i jedna stvar koja je donala prekretnicu je praktično direktno vezana za Trumpa, to su društveni mediji. Kao trenutak kad je Trump dobio svoj Twitter. I trenutak kad ga je izgubio. To je sad već kasnije, ali kao činjenica da je Trump dobio sopstveni Twitter i kao da je mogo bez filtera da komunicira sa svima je u stvari dosta doprinalo njegovom celebrity statusu. I to važi ne samo za njega, nego i za sve celebrity direktore. Najbolji, to je najveći primer za to je Elon Musk. Ne znam da li si kao skoro zakačila njegove tweet eskapade. Zadnje što sam zakačila je što imao sa McDonald'som prepirku. E, stvarno, to nisam vidio. Da, kao tagovo ih u fazonu poješću McDonald's meal, one kao Happy Meal, kao javno TV-u, ako prihvatite da možda se kupi sa Dogecoinom, onda su one njemu nešto odgovorili kao važi, znaš, kao kad ćemo, prilike, kad ne znam šta, ne sjećam se bukvalno. Uglavnom je prozivka sad na tom nivou i to je poslednjih, mislim, 5-6 dana bilo baš na svakom mogućem viralu. Ali on bukvalno svakih nedelju dana ima neki Twitter feud o kome... Nedelju dana. Mislim da trebaš biti čaš o nekim satima u toku dana. Pazi, ja se samo sećam u posljednjih par meseci šta je bilo. Zakačio se sa Joe Bidenom. Dobro. I to, kad kažemo zakačio se u smislu, vređao čoveka, predsednika Amerike. Ajde. I to ga je vređao zbog toga što je Joe Biden išao u posetu GM-u i Fordu i bio u fazonu GM takođe ima električne automobile i to je budućnost. I onda je ovaj bio u fazonu, ja imam najveće električne automobile i moji su bolji od drugih. Drugo je imao sa Elizabeth Warren, ne znam da li si to ispratila. Nisam. Elizabeth Warren je proziva Elona zbog toga što Elon nije platio porez. A problem sa time je u tome što Svi ti bogataši o kojima mi pričamo, Bezos, Zuckerberg, Musk... Daju gomile para da ne bi plaćali. Ne, nego oni u stvari nemaju oni cash flow koji je ogroman. Već oni svi, njihovo ta vrednost, te milijarde koje se stalno citiraju, su u stvari njihovo vlasništvo u akcijama. A ti plaćaš porez na akcije tek onda kad ih prodaš. I onda je Elon, između ostalog, bio u fazonu prodaće 6 milijardi akcija i u slučaju da svetski program za UN program za hranu, ako mogu da mu garantuju da će taj porez koji će on platiti, da će za to moći da nahrane ceo svet. Nešto mi se vraća, da, sad uglavnom. Uglavnom, onda je bukvalno ušao u rat sa Elizabeth Warren i sad, glavna poenta je samo da je kao to bilo u stvari centar kontroverze u posljednje vreme. Ali, zašto on to radi? Mislim da možeš da vidiš kao mnogo stvari koje su njemu, gde on benefituje od toga. Recimo, Tesla nema tradicionalni advertising. Dobro. I kao, nećeš vidjeti TV reklamu, recimo, za Tesla. Međutim, Elon je bukvalno hodajuća reklama za Tesla. Kao sve, ono, shit that Elon does, svi obraćamo pažnju na to, a svaki put kada vidimo Elona, setimo se i Tesla. Što je jako zapravo... Mislim, kao pogrešno ako razmišljaš, kažeš Tesla, treba da misliš prvo Nikolu Tesla, ali kao ne, ti momentalno imaš njegovu facu ovde i to je to. Znači, suštinski on koristi celu ovu stvar kao neku vrstu besplatnog publiciteta. Ako takav publicitet postoji uopšte. Šta misliš? Ja ne, ja mislim da ne postoji besplatnog publiciteta, zato što ti uvek ne moraš novcem da platiš, ali nečim moraš da platiš. Kao, da li će to bude vreme koje si uložio, trud, hejt koji možeš da pokupiš usput, mislim, gomilu neke stvari, ono kao, tako da ja nisam neko ko mi se postoji besplatan publicitet. Pa, definitivno, neke stvari koje on radi su baš dugo planirane. Recimo, ceo fijasko koji se desio sa Cybertruckom, ne znam da si to ispratila? Da, malo nešto, kad je bilo otvaranje, ali nisam posla. Znači, ceo punchline sa Cybertruckom je napravili su nešto što veoma očigledno izgleda kao kamionet koji nikad neće izaći. Namerno su ga napravili da bismo svi šerovali, vidi šta su napravili, joj bože, koji ludaci. Sledeći korak je bio da je Elon izašao da ga prezentuje i bio jako awkward sa nekim plesom i tako dalje, koji je odmah immediately postao viralan. A to je tako tipičan način zamere kada... I onda je testirao njegovo staklo i kao sada ću da vam pokažem kako je staklo neprobojno, bacio kamen u staklo i kao slomilo se staklo. Haha. Ne, ali koliko je realno da ti se to desi na dan prezentacije kao stvarno? Niko nije bacio kamen u staklo do sada, niste znali da to može se desi? Prvo, mene to podsjeća jako, ako si gledao Iron Man 2 ili 3, čini mi se, kada je neki Stark Expo i neki, ne znam ja koji je njih, naučnik radi prezentaciju na novih kola američkih koji su isto bukvalno na taj fazon džip koji je sa svih strana kao inovacija nabijen sa gomilom mitraljeza i kao look what I can do, kao you cannot break it, etc, etc. Tako da meni samo to više copy-paste na to. Iskreno. Zvuče mi kao da je... Paralelno sa time i time što je sad, jeli, kao čovjek ima jednu pop pevačicu kao novu ženu, pa Grimes je tehničnjega devojka. Da su razvili. E, pa ne znam, nisam ne pratim toliko, ali... Kako ne, to je bio TikTok, ono, kao trend, i to i Bill Gates i... Ne, razvio se Jason Momoa, to je TikTok trend. To je poslednji TikTok trend. A to što se Elon razvio nije TikTok trend. To je poslednji TikTok trend koji, naravno, da ja čekam kada je telefona da bude ring, ring od njega, ali ništa od Jasona. Da, ali paralelno sa time kao što radite neke kao full celebrity stvari. Recimo, Jeff Bezos koji... Leonardo DiCaprio je startovao devojku Jeff Bezosa. Novu devojku, pošto se i ona... Misliš, to je navodno tako? Da, hoću da kažem da to je klasičan celebrity feud. Znači, nešto se tu kreiralo i onda sad svi uživaju u tome da svi pričaju o tome. Tako. Paralelno sa time, sa svim tim stvarima koje su klasične celebrity fore koje se dešavaju, ti imaš recimo Elona koji ode u Lex Fridmanom podcast, gde 2,5 sata priča samo o Teslinom autopilotu. I recimo to kada slušaš je nivo analize koju zaista nisi navikao, recimo ako u istom tom podcastu ti dođe Head of GM ili sećam se Indira Nooyi koja je vodila PepsiCo. To su ljudi koji imaju dosta opštije rečenice, pričaju rečima kao što je strategija, diverzitet i tako dalje. Znaš, klasičan korporativni gambit. Kao, Elon je u fazonu, ne, ja znam tačno koliko linija koda je potrebno da bi se razlikovala patka od drveta. Kao, i ti si onda u fazonu kao, ok, imam neko mnogo veće poštovanje prema njemu kada zaista ga vidim u tako full modu. Ali onda uradiš ta fazon. Pa onda se dođe kod Rogana i zapali buksnu, mislim, kao... I ode 7% vrednosti Tesla. A onda ga još posle toga razmišljaju da li je to uradio namerno, da bi, zato što je kupio posle akcije Tesle za 7% manje i time možda i praktično stavio sebi novac u džep. I onda se stvori neka možda potencijalna teorija zavere o njemu. Ne, to nije teorija zavere, njega zaista FCC koji je nadležan za ove stvari onda tereti za insider trading na osnovu njegovih tweetova. U smislu, Elon tweetne nešto, vrednost Tesle padne, on kupi akcije Tesle jeftinije nego što je mogu da ih kupi da nije tweetnuo to isto. Praktično čovek radi insider trading. I onda je recimo, pored toga što se svađa sa političarima na Twitteru, jedna od stvari koja je kao dosta problematična kada imaš takvog CEO je što može da tweetne nešto, znači glupo, ili u ovom slučaju kao da praktično manipuliše cenom akcije. No, kad smo već pomenuli Lexa Fridmana, kao druga stvar koja se ovdje desila, pored toga što svako dobio svoj medij, jeste neka šira demokratizacija medija. U smislu, ranije si kod nas imao 3 kanala, ali nije toliko bilo različito nigde u svetu. U smislu, mediji su bili daleko zatvoreniji, imao si određen broj štampanih publikacija, određen broj TV kanala i postojali su nešto što Amerikanci zovu gatekeepers. U smislu, neko je morao da bude urednik tog sadržaja. Danas ima mnogo više prostora za bilo koga da se pojavi negde. Znači, prvo, to su kao podcasti, ili na kraju dana i ovaj podcast je kao užasna niša, ali tako, kao bavimo se nečim što je realno interesantno malom broju ljudi, ali dobra stvar je što kao postoji sad podcast za sve što je nekome interesantno. Imaš nikad veći broj časopisa koji su, to jest ne časopisa u klasičnom smislu reći, nego više nekih portala, medija koji se bave i ovim stvarima i kao svako ima neku svoju. Ne obavezno, ali više želim kažem da kao čak i naša niša koja je biznis niša ima kao portale kao što su ti Netokracija, BizLife, Cord, Economist, pa i PC Press se nekad zakači svih ovih stvari o kojima mi pričamo. Znači neki potencijalni Elon srpski bi mogo se pojavi bilo gde ovde u tim portalima, odnosno Netokracija bi ti bila premedijska kuća, jel tako, kao imaju svoj portal, imaju svoj newsletter, koji by the way ima odlične uvode, bravo momci, i Milana, i imaju svoj podcast. Kao, znači, svugde postoji gomila tog, sve više granuliranog sadržaja, više je fora da 10.000 ljudi nešto vidi, nego da imaš dnevnik u 7:30 i kao milion ljudi vidi nešto. Čak su i knjige postale daleko dostupnije i tako sad svaki biznis lider ima. Samo u posljednjih godinu dana Bob Iger iz Disneya izdao knjigu, Phil Knight iz Nike-a izdao Shoe Dog, odnosno užasno prevedeno Umetnost pobede. Sad je izašao No Rules Rules o Netflixu, odnosno koji su pisali CEO Netflixa i ova istraživačka novinarka koja je radila Culture Code. Hoću da kažem da nikad je lakše da jedan CEO dođe do skoro pa slave. Kao ne obavezno kao da ima tu vrstu Zdravko Čolić slave kao što je nekad bilo, nego da dođe do nekog prepoznatljivosti. Recimo, Sunčica Ilić nam se javila na LinkedIn pitanje i kao dala nam je Branka Milutinovića iz Nordeusa, Nenada Milanovića Clockify, Saša Popović Vega IT, Predrag Spasović Huluvu. I sad fora je u tome što ja isto njih sve znam, ali to je zato što su svi u moje niše i onda kao, da, svi su, ja mislim, bili u Pojačalu u nekom trenutku. Dakle, ja sam malte ne sve epizode Pojačala, jel tako, kao, Hoću da kažem da ta demokratizacija medija je donala to da ne moraš više da imaš taj slavu. Ili izvini, kao što da prekrenem, da kao možda jednostavnije razvijemo to da kao postoji način da oni prave kontent, kao što je recimo socijalna mreža, sami lično, i postoje drugi ljudi koji su na drugim socijalnim mrežama prave svoj kontent o njima. Jedno doprinosi drugom, tako da je to prosto došlo. I onda se to zarola i onda u nekom trenutku se otrgne kontroli, a način na koji se otrgne kontroli jeste što realno tračarenje donosi klikove. I meni je tu najbolji primjer domaći LinkedIn. Kao, od nečega što je trebalo da bude mreža za poslovnu komunikaciju, postoje Facebook 2012. godine. Samo da znaš, i strani LinkedIn ti je takav, imam dosta. Ne, uopšte ne kažem, aha, da rekao sam domaći, izvinjavam se. Ovo je komentar na LinkedIn uopšteno, pošto između ostalog najveća inovacija 2021. godine su Indijci koji su provalili da možeš da kažeš da li praksa treba da bude plaćena i kao, reci aplauz ako misliš da... Da. Ali hoću da kažem da kao način na koji se koristi, tipa vidio sam lika koji je objavio da mu se rodilo dete i dobio je 30.000 lajkova na LinkedInu. A počinje svoj post sa znam da je ovo LinkedIn i da ovo nije primjerano. To uvek imaš, to su oni ljudi, samo kažem što ih ja zovem, mrzim takve ljude, mislim da treba postoji poseban inače ovaj krug pakla za takve ljude. Ja se izvinjavam zbog toga, ali iskreno da budem. Ali da, mislim kao ti postovi, ja češće viđam objave smrti koje su bukvalno u fazonu, generalno je za socijalnu mrežu tako nešto kao jezivo, ali kao i na LinkedInu, i što ti kažeš dobiješ na objavu smrti 30. Ali fora je u tome što ta vrsta skandalizma univerzalno privlači pažnju. Mislim kao, mi smo možda na LinkedInu i trudimo se da kao to bude biznis, a u stvari... Ljudi smo i kao, recimo, Veljko mi je baš pokazao nedavno fotografiju gde su svi ovi ljudi o kojima pričamo, tu je Bezos, tu je Gates i tako dalje. I sad slikali su ih u nekom vajbu kao da su ili X-Men ili društvo svetskih zlikovaca, onako kao baš fancy fotografija. I svi su se nešto ređali u neke poze, a Elon se popeo na neki klavir nazad i on jedini stoji iznad svih ostalih. Znači, bukvalno izgleda kao Lex Luthor. I sad, to je bilo za možda Vanity Fair ili nešto tako. Ali razumeš, to je ono što je interesantno. Kao od njega počneš da praviš polako meme. I tako počneš da praktično ih prebaciš polako u celebrity, dok na kraju ne dođe do full transformacije toga da postanu meme. Dobro, ali između imaš još par stvari koje vuku. Vrlo često... U nekom momentu samo kreće njihovo ime da se spomenje konstantno vezano sa njihovim biznisom svuda, i onda kao kreće da se pojavljuju na tim velikim partijima kao što je Met Gala ili slično, onda imaš momente da kreću tračevi vezano da su u vezi s nekim celebritijem iz entertainment sveta, što je inače vrlo slična taktika koja se koristi i za entertainment biznis. I onda ti naravno mora neki politički skandal, evo upravo si spomenuo, znači Elona, mora jedan od dve teorije zavere, ne znam da li znate, ali navodno Elon je inače Srbim iz Republike Srpske, koliko sam ja čula. Što ja stvarno nisam znao dok mi ti nisi rekla. I naravno je to što Bill Gates hoće nas čipuje i šta god vakcinama. Meni Slavica rekla da tačno nju je želeo da čipuje sve. Pa Goranu Slavica sve treba da kaže. Hashtag demotivacija. Da, i onda dođeš do toga da kao zatvoriš taj pun krug mima, jel? Nisam ga još završila. Možda imaš nekog stokera tu usput. Recimo, da, možda imaš nekog stokera. Evo kad smo ti kod Ilona. Baš situacija ima na Twitteru. Nudio je $5.000 nekom klincu koji ima o svakom mogućem avionu koji celebrity neki posjeduje, uključujući u to i političare, kao što je recimo bio Trump, lokacije, kuda idu, kada, u koliko sati, što je malo kao, ako uzmeš da radniš kao creepy, jer baš daješ javno kao lokaciju gdje sam u svakom momentu. $5.000 mu je nudio, ili bih uzmano, ne, znaš kao. Tako da, da, mora da postoji neki mini stalker vibe generalno. Postoji treća stvar koja je doprinjela tome da se uopšte fenomen celebrity direktora napravi, a to je široko gledano pobeda štrebera, odnosno Ako se vratimo u 80-te ili rane 90-te, se sjećaš koliko nije bilo cool da budeš direktor tehnološke kompanije, Janos? Mislim, moja šta je bukvalno najbolja slika? Jeff Bezos u vreme dok je u Amazonu, dok je onako proćelav. A što sad ima više kose, šta? Ne, dok je proćelav, sad je ćelav, ali je nabildan i onako sa onim jednim nesimetričnim okom izgleda kao da bi mogao da sažvaće čeličnu šipku. Kao, ono, izgleda realno ono cool, a ono, kako je izgledao danas, to je savršena metafora za uopšte kao sliku jednog direktora tehnološke kompanije. Odnosno, hoćeš da kažeš there are no ugly people, only poor people. Sa jedne strane da, ali sa druge strane to da, mislim, realno ima veze sa novcem. Apsolutno ima veze sa novcem. 80-ih se ne sećam, ne znam kako bih se ti sećao, iskreno, ali ajde, rani 90-ih. Gledao sam Saved by the Bell i Prince of Bel-Air. Naravno da, ali kao to nema veze sa generalno tim vremenom. Karma, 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 karma. Vidiš, znam sve znam, ko sam živao. Ok. Da, bilo je baš jezivo ako si kao nerd, što ti kažeš ono, uglavnom su prikazani kao neki prljavi likovi koji su totalni luzeri i Ameri su bilo jako ono, bullying ka njima okrenuti. I onda se u nekom momentu dešava ta bukvalna ekspanzija tehnologije. Taj štreber će najvratnije zaradi $1 milijardu. Sigurno još žene će tipa neku ono najveću moguću zvezdu u tom momentu. I kao dešava se taj shift bukvalno jer dolazi do potpune ekspanzije tehnologije i interneta, otvaraju sa njima vrata da oni te svoje ideje, vizije koje su imali pretvore u biznise, koji su poprilično ono kao money making kind of businesses. Jel te, znači, ko što si rekao, novac znači moć, moć znači seksi, jer takvom vremenu živimo i pošto, da citiram Sherlocka, ono kao brainy is the new sexy, eto nas tu danas da jesmo, gde su svi oni extremely popularni i poželjni. Mada do duše nisi citirala Sherlocka nego Benedikta Cumberbatcha koji glumi Sherlocka, a čovjek sa takvim jagodičnim kostima realno bi uvek bio seksi. Dobro, to jeste. Kad ti to priznaš, to je respekt. Evo, dalje. Hvala. Ali također to se vidi i u hipsterizmu koji je kao bio cool pokret tog doba, a u stvari kad pogledaš prosječnog hipstera, on u stvari je obučen praktično kao štreber iz 80-ih sa ono par različitih stvari. Odmah ću da ti ispravim prosječan hipster, znači moraš da znaš da postoji razlika. Kao, da li si ono berlinski kind of hipster koji je zaista prljav, jadan i kao živi po nekom skroz svom vibe-u ili si upravo taj hipster kog ti opisuješ koji ono vozim svoje električne kola, pijem svoj makijato sa sojom i nosim kariranu košuljicu sa... Slažem se sa time, ali da, više mislim na generalno, ako pogledaš elemente koje su uzeti sa aspekta mode. Pričali smo o kariranim košuljima. Karirane košulje jesu bile... New Balance-ice, ne znam, ono kao... naočare za vid koje ni ne moraju da budu. Da, naočare su postale kao neozaobilazni asesor, a u 80-ima i 90-ima su bile tretirane kao... Da, da. Ono, samo se seti koliko ono ljudi je kao imalo sočiva. Ma, gde, kao seti se samo koliko dece je bilo mučenika prozivano u škole ako nosi naočare, ono, katastrofa. Ne. A danas ona kao influencerka nosi naočare bez dioptrije da bi izgledala cool na Instagramu. I da dobiješ 30% popust da kupiš takve naočare. I paralelno sa time desio nam se Gary Vaynerchuk, odnosno hustle kultura i to da ono... Izvini, ja već dobijem ono kao ospice, kaš hustle kultura, ja sam već u fazonu. Pazi, radili smo mi celu epizodu o tome zašto je hustle kultura loša. Ispratila sam. I to možete poslušati, ali postoji i flip side, kao dobra stvar je, dobra poruka hustle kulture je, ajde da ohrabrimo ljude da mogu da preuzmu više odgovornosti za sopstvenu sudbinu. I da se više trude. Da, i da možeš da počneš svoj biznis. Moguće je. Evo tih 60 dobrih primjera i tako dalje. Znači u najboljem, znači ti možeš da kažeš da je i pojačalo, na primjer, izraz hustle kulture. Jer šta je to nego svake nedelje neko drugi ispriča priču kako je uspeo. Znači, a sad možeš to da uradiš na taj način ili možeš da uradiš na način kao što je Gary Vee, a to je da imaš problem sa egomanijom i da budeš u fazonu ja radim 26 sati dnevno i ne viđam svoju porodicu i to mi je okej jer ću kupiti New York Jets. I sad kad znamo šta se desilo, šta je tvoja presuda u neku ruku? Jel moraju oni ovo da rade? Da li jedan direktor danas mora da postane celebrity? Ne mora, apsolutno je na njemu da izabere da li želi ili ne. Definitivno doprinosi, mislim, svom brendu, jer vezuje još ime za brend, brend za ime. Ali kao, mislim samo da ako se odluče da to kao krenu tim putem i da žele da bude celebrity, treba samo da budu vrlo svesni svog plus i minusa toga što to vuče jedno sa drugim. I kao, to je moje lično mišljenje u tome. Pazi, moje je da ovo je definitivno jedan od alata koji su mogući. I recimo, mi kad radimo employer branding projekte, jako često imamo ovu diskusiju iz prostog razloga što... Možda da objasniš šta je employer branding za one koji nisu znali? Imamo ceo podcast o tome, a ja verujem da kao ljudi koji ovaj podcast prate ipak znaju. Kakav si ti, evo, bacam, nevjerovatno. Employer branding u suštini pozicioniranje poslodavca. Da li ti želiš da radiš u nekoj kompaniji ili ne? Znači, nećeš samo da ideš ono random i da pošalješ na svaki oglas na infostudu da pošalješ CV, nego ćeš, želiš da radiš u nekim kompanijama, u nekim ne. I Elon je odličan primer za to. Znači, Tesla, deo njihovog employer brenda je sve što Elon radi. I dobro i loše. I ja sam siguran da kada ti opet vidiš Elona u najboljem izdanju, kao što je bio kod Fridmana gde je pričao o Teslinom autopilotu, da kada vidiš da jedan CEO se toliko razume u to i toliko poštuje rad svih inženjera koji se bave time, da imaš daleko veću želju da radiš u takvoj kompaniji nego kada imaš kompaniju koju vodi Mark Zuckerberg, recimo, trenutno, koga u najboljem razlače po kongresu da kaže I'm sorry, I don't have an answer to that question 300.000. Da, ili prave od njega mim što je stavio previše kreme za zaštitu od sunca na facu. Da, ali postoji i svi ove stvari o kojima smo pričali o demokratizaciji medija. Ti moraš nekoga da staviš u podcast, ako želiš da iskoristiš podcast kao medijum, da promovišeš svoju kompaniju. Neko mora da potpiše blog kompanije ili ako ga pustiš da bude amorfna masa koja se zove kompanija koja bloguje. Izvini, ali amorfna masa. Amorfna masa kompanija brand je napisala blog kao nobody cares, right? Ali CEO kompanije je dao svoje mišljenje je ipak nešto što daleko više želim da vidim. Postoji i sa aspekta LinkedIna postoji jedan algoritamski hek, a to je da privatni profili imaju daleko veći engagement rate u proseku nego biznis profili. I onda mi dođemo i kažemo, ok, jel može vaš direktor da postane Mečka Božana? Da ga vodimo na vašar, da đuska pred narod. Jer kao, to je jedan od alata koji ti je na raspolaganju. E sad, da li ćeš i koliko ćeš dozirati to, mislim da jeste pitanje koje treba da razmisliš. I recimo, najbolji primjer za to mi je Dejan Turk. Dejan Turk, CEO A1, A1 Srbija i Slovenija. Dobro. Je po meni kao tačno na granici toga da postane celebrity. Ali on je najpoznatiji direktor u našoj niši, ali nikad ne pređe dalje od toga. Kao, nikad ne radi stvari koje, nisu ono što se očekuješ od jednog direktora. Kao, tipa, pojavit će se u pojačalu, ali neće otići u Agelast, na primjer. Razumeš? Možda i oće u budućnosti, ali... Zato što targetira tako, razmisli, kao možda... Ne, to ću kažem, definitivno je promišljeno i hoću kažem, to mi je neko ko razmišlja o balansu dobro. Ali kao, šta je ono sa čime treba da razmišljaš? Prvo, razmišljaš o tome da koliko je to zaista ima udar na tvoj biznis. Šta može najgore da se desi? Najgore što može desiti, znači da čovjek izvadi joint i popuši pred 15 miliona gledalaca, nešto što je ilegalna supstanca i dalje u 50% savezne države. Sa druge strane, mislim da postoji i opasnost da ono, umesto toga da se baviš menadžmentom, počneš da se baviš samo, ono, kreiranjem sopstvene ličnosti. I onda imaš ovo što se desilo sa Teranosom i Elizabeth Holmes, koja je veoma brižljivo, ono, kultivisala svoj etos osnivača, nosila rolke, pričala dubokim glasom i sve to, a u suštini nije se bavila zaista menadžmentom i kreiranjem proizvoda. Ili slična stvar je kao Adam Neumann koji je vodio WeWork. WeWork za koji se predstavljao kao tech kompanija, u stvari je samo bio kao iznajmljivanje kancelarija koje oni refurbishuju. Ali zbog toga što je Adam nastupao kao tech CEO, su ih svi posmatrali dosta drugačije. Što je imalo super radilo neko vreme, ali onda kad je došao crash, se otkrilo koliko ono ti u stvari, još brže se otkrilo koliko ono svi propusti u njegovom menadžmentu. Tako da, da, rekao bih da je ono presuda moraju ili ne moraju je, moraju sa zvezdicom. Kao moraju, ali pitanje je koliko. Da li baš ovoliko... Uradite pros and cons, možda to kao najbolji savjet. Nek urade pros and cons u svakom smislu i kao nek vidi. Pa pazi, jedna od stvari koja je najveći pros and cons, i to sad prelazimo na naše srpske primere koje ćemo analizirati, ali najveći pros and cons koji u stvari imaju internacionalni direktori, odnosno realno većina ovih koji smo pričali su Amerikanci, pomenuli smo Jack Ma koji je Kinez, ali... Da, ali... Ali, oni su svi u stvari direktori kompanija koji su na berzi. Znači, javno se trguje sa tim akcijama. Tako da, njihova persona ima mnogo više uticaja na performans ne samo kompanije, nego i te akcije, a ta akcija, zdravlje akcije, odnosno rast cene akcije, je direktno vezana za njihov performans kao direktora. Tako da, tu imaš direktnu vezu između toga da oni moraju da budu, da imaju javne nastupe i njihovog posla. Svi naši ljudi o kojima ćemo sada pričati... Isključivo vlasnici svojih biznisa i to je njihov biznis i kao to je, mislim, glavna i razlika zapravo. I da počnemo onda. Koga ćemo prvo? Srbija! Ajde, koga ćeš prvo? Željko Mitrović. Ajde. Da, Željko Mitrović, on jeste medijski čovek, mislim, da, ali kao... Što njega spomenjemo zato što, ajde Gen Z-vi da ovo skapiraju, Pink kada se pojavio je bio... Ja ne znam kako da to objasnimo ljudima, ali kao koliko je to bilo znači, nova pojava u svetu kao televizijskih kanala tada u tadašnjoj Srbiji, kontent koji je nuđen tada koji je bio visoki kvalitet, kao 95. gaš Baywatch na TV-u, wow, mislim. Pa mislim zaista kao City Club, ono, džinglovi. A sve je počelo i od radija u stvari, mislim kao koji je također nudio malo drugačiju muziku nego bilo koji drugi radio tada. Da, on je prvi možda li koga bi ja neto navela. Ali da, sa velikom zvezdicom toga da kao nije on od uvek prodavao leteće automobile i ozonizatore, nego nekada se bavio sopstvenim biznisom. I nekada je bio jako dobro u tome. Također, što je bilo sa njegovom aviokompanijom? Sećaš Air Pinka? Ja, da! Koga znamo samo zato što su bile reklame na Pinku, za Air Pink. Ne znam što se desilo, ali znam samo da je u momentu fokusa toga otišao i da je on odlučio da baci fokus na gomilu Pink novih kanala, Pink ne znam šta. A to je opet ova vrsta demokratizacije medija, odnosno razdročkavanja medijske slike, a to je da sad imaš Pink Movies 1 do 6 i kao vrta se 6. Da, ali on tada na Pink Moviesu bukvalno stavljaš filmove koji su 96. kad ti se pojavio bili, mislim kao... Nije to više ono zlatno doba Roberta Nemečeka. Da. Elem, idemo dalje. Bogoljub Karić. Da, BK. Da. Pa isto tako. Danas znači nešto ono totalno drugačije. Kao posle političke karijere, posle egzila, posle TikTok profila. Da, ima TikTok. Ali kao u vreme 90-ih, kao napravio BK televiziju BK TV je bila, mislim, posla Pinka druga po redu televizija koja je imala jako originalan sadržaj, edukativni sadržaj, toliko je produkcija bila na visokom nivou, stvarno za svaku pohvalu. Ali da, on bi bio neki pandem u stvari srpskog Donalda Trumpa, samo bez toliko hejta. Pa zavisi, ili sa mnogo, mislim da je postao predsjednik zaista u ono vreme kad je mahao salatom. Da, ali kao čim je ušao u politiku. Ne, zamisli da je postao predsjednik, znači, mislim, to je ono alternativni univerzum, ali, mislim, verovatno ne bi bio toliko da je pitanje koliko je Trump bio zaista katastrofa, koliko je samo bio medijski intenzivno. Ulazimo u temu. Da, odemo nazad na Donalda Trumpa, a cela poenta je bila da završimo walk down memory lane. Javili su nam se još Pavle Pešić, Marko Matejić i Ana Boroš Todić i vratili su nam još neke flashbackove. Da li si spremna? O moj Bože, da. Gospođa Božen. Jao, Božen Cosmetics. Da, Bata Kankan. Bata Kankan. Da, ne znam da li bi Boris Bizetić... Ja bih ga uvek stavila u sve. On je u svakom našem podcastu primer za sve, ali tehnički on bi bio u stvari celebrity entrepreneur, odnosno on bi bio primer celebrityja koji je otvorio posle kompaniju. Spomenuli smo ga tada, da. Ali znaš ko bi u stvari bio primer koji ti će ti polomiti mozak? Iz prošlosti. Jezdimir Vasiljević. Jezda, Dafina Jezda. Da. On je bio čovjek koji je bio biznismen, postao celebrity i cijela njegova prevara je uspela zbog toga što je on bio celebrity. Tehnički, on je najuspešniji primer celebrity direktora. Pa, za njega lično. Filip Cepter. Da. Nije znaš ženo prezime? Ne znam, to je još jedan od tih, meni, nekako, ostao mi je u nostalgiji, nemam toliko informacija, niti mi je na radaru trenutno, da bih mogao da ga analiziram. Ili recimo šta se desilo sa Milkom Forcan, koja je bila jedna od najpoznatijih žena direktora u Koreji. Ne znam, bukvalno. Nego kad smo već kod nje, da li si pratila šta Miroslav Mišković radi u prethodno vreme? Na LinkedInu, da. Mislim, sad ne toliko... Ali kao kad je krenuo, pratila sam iz više razloga, da. Što? Pa prvo zato što je počeo stalno mi se pojavljuje na feedu, drugo što mi je bilo interesantno što je neko tih godina krenuo na taj način. Meni je tako žao što to nije zaživjelo. Ili možda jeste zaživjelo, mi nikako nestalo sa radara, ali taj trenutak njega koji je tih godina, koji otvoreno priča u kameru sa svojim LinkedIn pratiocima, je bio baš kontent kakvog nema. Da, i naravno, mislim, ne možeš da ne primetiš kao gomilu feud koji je izašao iz njega i negativnih komentara, čak i od ljudi koje mi poznajemo, koji su ušli baš onako direktnu raspravu sa njim, tako da zbog toga sam ga primetila, da, definitivno. Također čovjek koji je izdao svoju knjigu, mada ta knjiga je onako miks biznis saveta, od kojih nisam siguran koliko su i dalje relevantni, jer on je pokrio praktično celu svoju karijeru, tako da delovi toga su, mislim, dosta prevaziđeni. Nisam čitala. Ali delovi toga su vezani za njega kao javnu osobu i kao sve što se dešava. Ali mislim da se sećam naziva te knjige, što je jako pečatno. Naziv je poprilično vezan za njegovu javnu ličnost, ali u stvari to je klasična biografija koja u jednoj ludoj Srbiji to ti je umetnost pobede Phila Knighta. Ali kad se već kod knjiga, iza tebe stoje Medvedi na putu i Bojan Leković koji je bio kod nas u podcastu isto kad je lansirao knjigu. Gledala podcast, nisam čitala knjigu, ali koristim, kupujem i prodajem. Pazi, knjiga je u stvari, ja bih rekao, pošto čitamo dosta biznis knjiga, dosta solidna knjiga, onako na svetskom nivou. Čovjek je iskoristio dobru dozu onoga što je kao napravilo kupujem, prodajem, u smislu njegovog iskustva, ali je to ipak i dodao je neke stvari koje su kao filozofija biznisa, što je ono od čega pate sve autobiografije. Recimo, čitao sam Elonovu, mislim da isto stoji negdje iza tebe, priča o Elonu Musku, mislim da se zove. To je katastrofa jedna od knjige, zato što je samo faktografska, desilo se ovo, onda je on otišao ovde, onda je prodao za ovoliko i tako dalje. Onda je baš imao lošeg ghostwritera. Da, ali mislim, također je pitanje kao kako ti usmeriš ghostwritera, odnosno šta želiš da on prenese. Recimo, čak i jedna od najboljih knjiga je Steve Jobsova biografija koju je radio Walter Isaacson, koja ima 700 i nešto strana i meni su recimo prvih 300 strana te faktografije Steve Jobsovog života totalno nebitne. Međutim, ono što Isaacson radi veoma dobro je on onda analizira ličnost ne samo kao osobu, nego kao ili umetnika ili biznismena, odnosno kako je ta osoba pristupala biznisu. Onda, bukvalno posle 300 strane, kada krene se bavi biznismenom Steveom Jobsom, postaje odlična knjiga. Tako da i dalje imaš 400 strana odlične knjige, jel? Pročitat ću kad bude imala vremena. Da. LinkedIn, najpoznatiji direktor na LinkedInu. Na LinkedInu najpoznatiji, Vesa Jevrosimović, Comtrade. With all due respect, kao, da. Znači, šta je spostavi? To je pitanje koje sam kao dosta često čuo se postavlja i sa jedne strane mogu totalno da razumem da kao doneseš stratešku odluku da se fokusiraš na engagement zbog toga što će engagement dovesti do prepoznatljivosti. Između ostalog, ispričala sam i ti ne pratiš Vesu. Da, ja ne pratim, ali meni se često dešava da mi iskoči ono kao na feedu nekog mojih s kojima sam povezana da lajkuju nešto njegovo, neki post, ali taj post mi je toliko ono nebitan. Ne samo, nego ne donosi ništa što je originalno niti vezano za Vesu, niti vezano za Comtrade. Ali, sa aspekta toga, ako postaviš strategiju, potrebno mi je što više lajkova, da me vidi što veći broj ljudi. To je neosporno najuspešnija strategija jednog direktora koju treba imamo. Znači, on, ono, kad bismo jednostavno dali da ga merimo KPI, on ima sigurno najveći broj lajkova i kao posledicu toga najveći reach na LinkedInu. Poprilično sam siguran. A možda on u stvari samo najbolje razume kao, mislim, kao engagement. Sve zavisi šta želiš da postigneš. I to je recimo sad flip side toga, je to što je bila tvoja inicijalna reakcija. Pošto mi radimo dosta employer brandinga, onda neminovno Vesin LinkedIn profil ispadne kao jedna od tema o kojoj se priča. I ono što ja znam je kao da ljudi koji ima recimo potencijalni poslodavac ili koji bi možda bili top talenti koji bi on hteo da regretuje kao jedne od možda lidera za neku novi deo Comtrade-a koji bi želao pravi potencijalno kao ultimativni cilj nekog employer brandinga i kao posljedica tog LinkedIn profila. Znam da reaguju loše na to, jer sam to pitao više puta i kao pričao sa ljudima. So it's not just me, great. Da, i onda je pitanje kao, ok, šta je svrha strategije, jer opet sa druge strane možeš da gledaš kao, ok, Comtrade je takođe vlasnik Tesla brenda, ovog Tesla Electronics, televizor i slično. Tako da, ako je poenta toga da ti vidiš Vesu dovoljno često na LinkedInu, da bi se setio da postoji Tesla, da bi kada odeš u Tehnomaniju, tamo mogu da kažeš dajte mi Tesla televizor, jer si se setio toga. Ali vidiš, ja ne bi znala za Tesla televizor. Mislim, hoću da kažem, poenta je, meni je isto čudno, ali nikad ne volim da sudim bez toga da imam kompletnu informaciju o tome, šta je bio brief, šta je bio cilj, kao šta želimo da postignemo i tako dalje. Ali mislim, kad smo već kod njegovog, samo onda još jednu stvar koja možda hoću naglasim, ne mislim da je preterano mnogo razmišljao toliko o strategiji koliko ti ja mislimo da jeste. Znaš zašto? Slika njegova. Znam, mislim, ja sam taj tip, ja se uvijek fokusiram vizualno prvo, posle idem dalje. Pazi, ja pretpostavljam da Vesa ne vodi svoj LinkedIn, jer kao labor intensive. Ima svog account menadžera. Pa, verovatno, što znači da je neko morao da razmisli o tome šta je. Znači, donesena neka odluka i baš bih volao da vidim zašto. Nego, da pređemo dalje, drugi car druge društvene mreže, a to je Instagram. Dobro. Direktor koji je postao poznat dok je postao poznati direktor. Misliš, pričamo li o bogu svih bogova obrva? Znači, ako ljudi, ako nikada niste čuli za Adama Adaktara i za adaktarke, uzimajte svoje telefone, znači kucajte na Instagramu i dok čekate da vas čovek zaprati, slobodno otiđite na Google da uradite kao mini research, dobit ćete dovoljno edukativnog sadržaja. Čovek je napravio biznis od tetoviranja obrva, pritom nije prvi koji je to uradio u Srbiji, da se razumemo, nije prvi da ima to, ali kao napravio je biznis od tetoviranja obrva, napravio od sebe celebrityja, napravio je takav brand od celog imena da ne može to da se meri na skali, ja ne znam ono kao... Ja mislim da on još uvijek nije dostigao vrhunac svoje popularnosti i činjenica da ja mislim da nas čeka neki najnoviji reality show koji će da počisti svaki drugi reality show, a to su adaktari. Pa da, s obzirom da se oni inače kategorišu kao srpski Kardashiani, ne bi me čudilo da. Mislim kao, meni je iskreno fenomenalno i jako mi je kao wow da ti uspeš na takvoj skali da napraviš od nečeg takvog biznisa kao što je tetoviranje obrva. Da, ali takođe sad nedavno nam je izašla ova epizoda o kayfabe-u. Pratila sam. Mislim da je Adaktar takođe jedan, meni baš liči kao da je kayfaber i slično kao i Jovana Jeremić. U smislu, on namerno sebe zove bog obrva, zbog toga što zna da će tako ljudima privući pažnju i kao njegova persona i kako se on ponaša u svojim live streamovima ili kada se snima na Instagramu, meni deluje kao da je veoma pažljivo odabrano da se tako ponaša. I ja se tu jako razlikujemo, zato što za njega i za Jovanu ja smatram da u nekom momentu možda jeste bilo, ali je onda vrlo brzo prešlo u cringe i zbog ogromne količine tog fake ega koje su nabili sami sebi, tako da... Ali to je poenta kayfabe-a, znači pitanje je na kom ne radiš, znači posle, kada prođe kayfabe, to je samo prilika za novi kayfabe, to moraš da razumeš. Tako da sve je beskreno relativno. I postavili smo pitanje na naš LinkedIn, to je na moj LinkedIn, i ovo su malte ne svi koje smo našli. Kao, ovo su celebrity direktori. Da, imali smo još par nekih, ali to su više onako lični favoriti. Recimo, Sandra Simonović je rekla Marija Desivojević-Cvetković, koja je iz Delte. Što je isto meni interesantno, ali kao ne mislim da dolazi do nivoa celebritija. Definitivno. To su sve taj nivo celebrity u našoj niši. Niši, da. I onda kada pogledamo ovu listu, Mitrović, Karić, Mišković, Leković, Turk, Jevrosimović, Adaktar, koji se sretno krste svi međusobno kako su završili na istoj listi. Ne, zamišljam Vesu koju upozorom kako sam ja dospeo. Da li će zaživeti ovaj trend celebrity CEO-a? Da li nas očekuje Pa vidi ovako. Kod Ognjena Amidžića ne više Vaj Vaj i Branko, nego dolazi... Pošto ja, znači, kao što sam ti rekla na početku, ja mislim da to nije nešto što postoji od juče, to već postoji neko vreme. I kao, mislim da ga sad samo mnogo više primećujemo, što ti kažeš, taj trend, zato što smo toliko bombardovani sa svih strana i nekako su nam oni pristupačniji kao ljudi. Da li će da zaživi? Ja mislim da će sigurno se održi neko vreme, sad koliko dugo, na kom nivou, ne znam. Da li postoji što ti kažeš pik svega toga, vidjet ćemo pa Adamu Adaktaru, ali definitivno za sada jeste nešto što kao radi i jeste trend. Nažalost, moje predviđanje je ipak da neće zaživjeti. Jesi pogledao svoju kristalnu kuglu? Kristalna kugla. Donekle možeš da napraviš slučaj da moj posao jeste da gledam u kristalnu kuglu za ljude. Kad ću ja se udam? Ne na osnovu toga, nego da i predviđam komunikacijske trendove. Prvo, kao mislim da je ogromna razlika zato što su ovo sve osnivači i onda ovdje ipak radiš sa ličnošću osobe i mislim da su svi ljudi koji smo prošli prvenstveno motivisani nekom ličnom željom da naprave neku sliku o sebi. Mislim da dosta vlasnika, osnivača i tako dalje je motivisano time da možda ima neko zaveštanje, da stvori neku sliku kojom su zadovoljni i tako dalje. Druga stvar za kojih mislim da ovo neće zaživjeti je što smo mi po prirodi komunikacijski baš konzervativno tržište. Ti kad bi lansirao, na primjer, brand kao što je Tesla i došao sa idejom nećemo da imamo advertising, ali naš CEO mora da glumi budalu na Twitteru svake nedelje, ja nisam bio u kancelariji da sam mogao da doživim u Srbiji takav razgovor. Kao u Engleskoj imaš brand koji je recimo banka koja se reklamira tako što imaju spot koji je kao Rick and Morty i metal track koji je pesma o tome kako je užasno da podižeš hipoteku na kuću. Kao to je izašlo kao TV spot u prime time-u, recimo, u Britaniji. I kao to ima, ono, nekako ovde, ono, komunikacijski mi smo kao društvo prvenstveno konzervativni, pa onda kao komunikacijski smo dosta isto stegnuti. I onda ne verujem da postoji, da iz ove kulture može da se izrodi tako neki CEO koji bi bio toliko slobodan. Pada mi sad na pamet, recimo, čovjek koga smo zaboravili, to je ovaj Branimir koji radi isto ovu Phi Academy. Da, on bi recimo bio naj... Ne, Phi Academy, koji je radi kozmetiku, ali on radi na globalnom nivou, tako da opet nije fokusiran na Srbiju, zato mi nije bio dobar primjer. Hoću da kažem da teško mi je da zamislim da iz ove sredine dođe osoba koja će biti toliko slobodna i toliko će hteti da rizikuje sa komunikacijama, da će biti toliko ispred svega što mi trenutno radimo u Srbiji, da dođemo do toga da zaista imamo full celebrity CEO-a na nivou Elona Muska, Jeffa Bezosa, i to ne mislim na nivou njihove slave. Naravno da je jedan Jeff Bezos, koji je najbogatiji čovjek na svetu, veći celebrity od Bogoljuba Karića koji je lokalan. Ne mislim na to, mislim baš kao u kontekstu toga kao popularne kulture, kao relevantnost njega u Americi i bilo kog celebrity direktora u Srbiji. Ne mislim da ćemo doći do tog nekog ekvivalenta. Mislim da si u pravu što se tiče tog za Srbiju, jer ja kad sam ti dala odgovor, ja sam isključivo svoj glavi mislila samo na američko tržište. Tako da, što se tiče ovo što si rekao za Srbiju, da, mi ja smo malo onako konzervativno generalno društvo i ne. A što se tiče Amerike, ja mislim da će samo stvari da postanu sve luđe i luđe. Između ostalog, trenutno jedan od najaktivnijih, najbrže rastućih podcasta se zove All In, i to su 4 lika koji su praktično direktori venture fundova, i oni pored toga što ulažu u gomilu različitih kompanija i uključeni su u gomilu biznisa, sada imaju svoj podcast koji ima, na primjer, 1.000.000 slušanja ili 1.000.000 pregleda na YouTube-u nedeljno. Mislim da će samo sve više i više toga da se dešava u Americi, i ko zna, možda će za 10 godina će i ovo što sam rekao da se promeni, kao mi ćemo konačno da izađemo iz neke konzerve koje smo sada. Znači, u principu ti i ja se slažemo za iste stvari, samo smo pričali kao ja sa fokusom na Ameriku, a ti sa fokusom na Srbiju. Zaključak mi je isti, brat. Ne znam da li si skontala, ali to je poenta svakog podcasta. Nije poenta. Kao šatro se ne slažem, a onda u stvari sve je lepo i krasno i vi vas volimo, dragi slušalci. Da ja pitam sa tebe nešto, stani. Jel bi ti hteo možda počeš da budeš celebrity direktor? Pa ja imam, literally imam svoj podcast. Da, ali ti možeš prvi da budeš... Sad će o meni s podcasta, razumeš? Čovjek je otkrio podcaste i onda kreo da ih fura. Wow. Htjela sam ti kažem da budeš lik koji će upravo da napravi tako nešto drugačije, a da nije podcast. Na našem tržištu. Ne mislim, Žiška ima mnogo dobrih strana, ali ne mislim da je toliki disruptor industrije, i to je jedna stvar. Svi ovi ljudi o kojima smo pričali ipak jesu napravili kompanije koje su broj 1 u svetu. Tako da nisam ti ja meta. Pitaš opet o američkom tržištu, pričamo. Da, da, ali ovo treba pitaš Branka Milunovića, na primjer, koji je napravio Nordeus. Poslaću mail. Da, recimo, neko od njih koji je zaista na svetskom tržištu napravio rezultat, napravio milione, kao budimo realni, kao super je što mi imamo podcast, ali nismo na tom nivou još uvijek. Ali, Elem, hvala ti puno što si istražila sve ovo i što si razmišljala zajedno sa nama. Vi ako ste stigli do ovde, onda nam se očigledno dopalo način na koji razmišljamo o temama, tako da nas zapratite na našem YouTube kanalu ili na bilo kojoj audio platformi. Svake nedelje izlazi nova epizoda neke slične sadržine. Takođe, naše teme ne zastarevaju, tako da ako vam se dopao ovaj razgovor, imate veoma sličnu epizodu, broj 99 o celebrity preduzetnicima, znači Boris Bizetić, ili možete da odete čak i, pošto smo dosta pričali o employer brandingu, imate epizodu 37 sa Katarinom Šonjić, gde smo u nekim ranim danima employer brandinga pričali o tome. Hvala vam puno što ste slušali, a ja od sada da pokušam da upecam neku novu žrtvu, da spremi neku novu temu. Vi slušate Žiško podcast.